Nastavku studija. Uživo pozdravljam Hrvoja Klasića, povjesničara, evo upravo u povodu 100. obljetnice od kraja Prvog svjetskog rata. Dobrodošli. Dobar dan. Pratili ste, pretpostavljam, jučerašnju svečanost. Što vas je onako najviše se dojmilo, što vam je ostalo u pamćenju? Prije svega, naravno, govor Emanuela Macrona i, s druge strane, upravo suprotno onome što se može iščitati i jučer i danas iz srbijanskih medija, a to je posvećenost miru. Dakle, ne fokus na rat, nego dakle na događaj koji se dogodio 11.11.1918. godine, dakle to je potpisivanje primirja. Sam Macronov govor je po meni izvanredan, gdje govoreći o prošlosti u stvari šalje poruke o budućnosti, gdje dakle govori o opasnosti od nacionalizma onda i danas. Napravi jasnu razliku između nacionalizma i patriotizma. Mnogi su to prepoznali kao poruku Donaldu Trumpu prije svega. Slažete li se? Pa ja mislim da su se mnogi mogli prepoznati. Mislim da se prije svega i hrvatska predsjednica mogla prepoznati, hrvatska javnost generalno se mogla prepoznati, Poljaci, Mađari, brojni, dakle, su se mogli prepoznati. Mislim da u Hrvatskoj više nego ikome mora biti jasno da naši, nazovimo ih patriotima, koji su u stvari prije svega nacionalisti, su u stvari učinili najviše štete hrvatskom društvu u svakom pogledu. Dakle, 100 puta sam već rekao, mislim da nikad nitko Hrvatsku nije pokrao toliko koliko hrvatski patrioti, odnosno nacionalisti. Tako da mislim da ta distinkcija je bitna i mislim da dakle držanje ruke na srcu prilikom sviranja himne, a onda uništavanje imovine, financija, društva generalno, mislim da bi to trebalo ljudima biti jasno, ali nije. Jer očito dakle izbori i u Americi, izbori u Hrvatskoj, izbori u Mađarskoj, u Poljskoj pokazuju da ljudi još uvijek na neki način cijene i takav pristup. Iz Macronovog govora još bi izdvojio njegovu ocjenu da nekadašnji demoni se ponovno bude, kaže, nove ideologije manipuliraju vjerama. Povijest prijeti da će ponovno krenuti tragičnim tijekom, neka ova obljetnica bude ona kad ćemo obnoviti vječnu vjernost našim mrtvima. Dakle, koji su to demoni koji se ponovno bude i kakvo tragično ponavljanje povijesti se može dogoditi? Mislim da je bitno možda vašim gledateljima koji sad razmišljaju šta uopće sad, zašto posvećujemo pažnju nečemu od prije 100 godina. Međutim, ono što se dogodilo od 914. do 918. a posebno što se događalo nakon 918. godine, mi posljedice toga imamo i danas. Dakle, s jedne strane porast nacionalizma, posebno u srednjoj i istočnoj Europi. S druge strane, teritorijalni problemi i u Europi, ali posebno na Bliskom istoku, su nešto što u stvari posljedično mi vidimo dakle rezultate i danas. Ako hoćete migrantska kriza, ako hoćete uspon desnice, sve su to proizvodi, da tako kažem, možda i ne najbolje riješenog Prvog svjetskog rata. Jer u Prvom svjetskom ratu, u kojem je dakle na jučerašnji dan je potpisano primirje, dakle ne mir, mir će nastupiti tek godinu i pol kasnije, nakon svih onih silnih pregovora sa Njemcima, Turcima i tako dalje, taj mir u stvari nije donio pravi mir. Da, to je veliki rat, mislili su da će biti konačan, a onda uslijedio još gori Drugi svjetski rat. Pa da, mnogi povjesničari se slažu i političari da u stvari loše riješen Prvi svjetski rat je vodio ka Drugom svjetskom ratu. On je doveo dakle brojne narode u situaciju da se osjećaju nezadovoljno, bilo da su bili na pobjedničkoj ili na poraženoj strani. S druge strane, razne teritorijalni problemi, kao što sam rekao, su vodili ka tome. Dakle, vi imate cijeli Bliski istok. Ono što ljudima treba naglasiti, dakle, cijeli taj jedan tektonski poremećaj na karti Europe i svijeta. Raspadaju se četiri velika carstva. Rusko, Tursko, Austrijsko, Njemačko. Da samo odemo na Tursko carstvo. Dakle, cijeli Bliski istok je bio pod Turcima. I vi u jednom trenutku sada imate šta sad s tim. Britanci i Francuzi preuzimaju mandat. Crtaju svoje granice. Tako, crtaju svoje granice za koje mi danas vidimo koliko su ih loše nacrtali i koliko je posljedice, pa između ostalog i kroz migrantsku krizu, ali i kroz brojne ratove koji tamo traju. Te iscrtane granice onda na Bliskom istoku zapravo i danas su uzroci ratova na Bliskom istoku, ali zadržimo se na ovo naše područje. Prije nego vidimo rezultate Prvog svjetskog rata, sami ste rekli, došlo je do propasti Austro-Ugarskog carstva, dakle nečega što je stoljećima definiralo većinu hrvatskih zemalja.
kako su Hrvati zapravo prošli, koliko postoji svijest o stradanju Hrvata u Prvom svjetskom ratu, uglavnom smo fokusirani na žrtve u Drugom svjetskom ratu. Znamo da su se borili zapravo u vojsci Austro-Ugarske. Pa više razloga zašto se u hrvatskoj javnosti u stvari ne govori toliko o Prvom svjetskom ratu, prije svega bojišta nisu bila u Hrvatskoj za razliku od Drugog svjetskog rata ili za razliku od Domovinskog rata ili nekih drugih ratova. S druge strane, istina je da su Hrvati najvećim dijelom ipak i najduži dio su ratovali na poraženoj strani, dakle u vojsci Austro-Ugarske monarhije. Međutim, stradanja su bila ogromna, stradanja su bila na svim frontovima, bilo od Soče, gdje je bio Alojzije Stepinac u vojsci, ili recimo na istočnom frontu, gdje je bio Josip Broz Tito u vojsci, dakle kasnije i na nekim drugim bojištima. Dakle, stradanja su bila ogromna, međutim, puno, da tako kažem, bez obzira na ova stradanja, puno ne je važnije ono... Ne govorimo samo o Hrvatima, govorimo zapravo o svim državljanima Austro-Ugarske, uključujući i Srbe. Naravno. Dakle, govorimo dakle, o stanovnicima Hrvatske, iako što znači Hrvatska u tom trenutku, dakle i Dalmacije, dakle nema u tom trenutku još jedinstvenog teritorija. Austro-Ugarska je tad bila i Vojvodina u njoj, dakle... Tako je, Slovenija, Bosna i Hercegovina. Svi koji su stanovnici, naravno, i onda ovo što je rekao vaš komentator, naravno da velik broj Srba je sudjelovao u vojsci, neki od najpoznatijih zapovjednika, kao što je feldmaršal Borojević, su dakle hrvatski Srbi koji su bili zapovjednici, ali i Slavko Kvaternik koji će kasnije biti i zapovjednik u ustaškoj vojsci. Dakle, to je jedan miks svega i mislim da je za Hrvatsku puno bitnije ono što se događa pred sam kraj, dakle zadnjih mjeseci rata, kada u stvari imamo dva paralelna procesa. Prestaje rat, ali nestaje i Austro-Ugarska monarhija. I tu je sad to kako izaći iz cijelog tog rata, kako izaći... Znaš da ćeš biti poražen, međutim kako taj poraz umanjiti? I tu sad imamo ove rasprave oko stvaranja Jugoslavije. Doćemo na to, ali zadržimo se na ovoj Vučićevoj uvrijeđenosti, jer smatra da kao Srbija, kao zemlja pobjednica, jučer po protokolu nije bila dobro smještena, pa je za kontraparalelu usporedio Hrvatsku kao zemlju gubitnicu i pogotovo je zasmetalo Kosovo. Dakle, Srbi tvrde da su oni najveći stradalnici u Prvom svjetskom ratu, gledano u odnosu na broj stanovništva, i smatraju da kako da su pobjedili u tom ratu, iako će neki reći da su ga izazvali. Gledajte, nema sumnje da je Srbija podnijela ogromnu žrtvu, dakle i herojsku borbu i sve što je išlo uz to. Dakle, Srbija se oduprela jednoj velikoj sili ili nekoliko velikih sila i ostala je unatoč i povlačenju i prema Krfu i na sve strane, ostala je u tom pobjedničkom savezu. Tako da ja ne bi umanjivao srpsku žrtvu niti srpsku ulogu u Prvom svjetskom ratu. Ona je ogromna i ona je važna i to, dakle, ono što nas dnevno politički opterećuje ne bi smjelo biti nikakav argument u raspravama o ulozi Srbije u Prvom svjetskom ratu. Kad govorimo o tome da li su Srbi izazvali, i oko toga postoje danas sporenja, dakle Gavrilo Princip i ekipa koja je s njim svakako imala veze sa tajnim društvima u Srbiji. Koliko su oni imali veze sa vladom, to su sad već druga pitanja. Međutim, ja bih se vratio na ono što ste me pitali jučer što se dogodilo. Ovo je, nikako nije propust, dakle nije se to slučajno dogodilo, dakle u tom cijelom protokolu zna se točno gdje će ko biti, i ja bih se vratio upravo na ono što je jučer bilo. Dakle, jučer je 100. godišnjica obilježavanja primirja i Macronove poruke su poruke budućnosti. Ja mislim da i protokol, i sjedenje, i odnos prema određenim političarima u stvari više treba gledati kroz viziju budućnosti nego prošlosti. Tako da u tome ja mislim da bi Vučiću trebalo biti jasno kako se na njega u ovom trenutku gleda u Europi, kako se gleda u Francuskoj, dakle na ono što Srbija i što Aleksandar Vučić ovog trenutka rade. Dakle, to znači, nije... mislite da je bila jasna francuska poruka da baš ne simpatiziraju ono što on radi? Pa ja mislim da to svaka normalna demokratska zemlja mora biti kritična prema onome što se događa u Srbiji i na način na koji Aleksandar Vučić vlada i upravlja Srbijom. Ali kažem, to ne treba miješati, ja ne bi to miješao sa odnosom prema srpskoj žrtvi u Prvom svjetskom ratu. Idemo sad na 100. obljetnicu zapravo i stvaranja te zajedničke države Južnih Slavena. Najprije raspadom Austro-Ugarske dolazi do stvaranja države SHS, dakle na teritoriju Slovenije, Hrvatske i Bosne i Hercegovine, no brzo nakon mjesec dana, evo bit će 1. prosinca, mjesec dana, dolazi do Kraljevine SHS.
pod krunom Karađorđevića. I zanimljivo, dakle, mnogi su imali različite očekivanja. Hrvati napuštaju Austro-Ugarsku nadajući se sad će biti ravnopravni, a Srbi, sami ste spomenuli, velike žrtve. U Prvom svjetskom ratu pobjednici smatraju, barem njihova politika, da su dobili nagradu za pobjedu u ratu. Koliko su ta dva izvorno suprotna stajališta prema budućnosti u zajedničkoj državi zapravo i bili izvor svih kasnijih problema? Ogroman, odnosno glavni razlog. Kad kažete Hrvati, dakle tu naravno opet moramo uključiti i Srbe iz Hrvatske, ali i Slovence svakako, Srbe iz Vojvodine. Dakle, postoje različiti pristupi i oni će dolaziti do izražaja ili i prilikom onih krvske deklaracije i niz drugih susreta, dakle, gdje se vidi da Hrvati imaju dva cilja. Jedan je naravno izaći iz Austro-Ugarske i ući možda u zajednicu ravnopravni, dakle prvi put, ne sa Austrijancima, ne sa Mađarima koji će biti na neki način tutori i vlast, nego sa nekim koje je na vašoj razini. S druge strane, bitno je imati na umu da Hrvati, Slovenci, u tom trenutku imaju veliki problem upravo zbog toga što su u poraženoj državi bili, sudjelovali i poznat je dakle, onaj dokument, dakle tajni londonski ugovor kojim se Talijanima obećavao zbog prelaza na stranu Antante, veliki teritoriji Hrvatske, prije svega Dalmacije i tako dalje. I dakle, vi morate sačuvati teritorij, izlazite iz države i dakle, tu je sad čitav niz i zato možda se i je srljalo kao guske u maglu, što je rekao Radić, ali nije to samo dakle, bilo srljanje. Vi imate dakle iz Smodlaku iz Dalmacije koji šalje telegram u Zagreb i smatra da oni preodugovlače i kaže ako vi nećete mi ćemo se sami pridružiti Srbiji, Dalmacija. Dakle Hrvati iz Dalmacije to kaže. Dakle u tom trenutku stvarno ima različitih pogleda i na taj trenutak, a pokazat će se zbog ovoga što ste rekli, dakle te srpske vladajuće elite da oni imaju potpuno drugačiju viziju Jugoslavije. Između ostalog oni ni ne zovu dakle, državu novu Jugoslavija, jer nije ni poanta stvoriti jedinstvenu dakle, na neki način, nego ipak pokazati to Srbi, Hrvati, Slovenci kao trojmeni narod, ali unutar toga što zbog kralja, što dinastije, a i zbog onog zasluga iz Prvog svjetskog rata, će uloga Srbi zbog brojnosti će ipak biti primjetna. I onda zapravo dolazi do stvaranja te države, vidjeli smo zapravo veliko nezadovoljstvo ponajprije kod Hrvata i onda do uvođenja i te diktature. Dakle, što je ta prva Jugoslavija zapravo donijela? Čini se sve tamo do 1939. do stvaranja Banovine Hrvatske, izrazitu srpsku političku hegemoniju i hrvatski otpor, pa da ne spominjem ubojstva u skupštini u Beogradu. Da, ona je u stvari krenula vrlo loše, evo, dakle, i sa ovim svim srljanjem u maglu, ali između ostalog i sa ustavom kojeg, dakle, nisu sudjelovali, dakle, prilikom donošenja ustava hrvatski poslanici jer su bojkotirali, tako da u stvari mnogi kažu da je taj jedan delegitimitet od samog početka postojao. I to nezadovoljstvo će kulminirati i sa ubojstvom Radića i sa ubojstvom kralja Aleksandra 34. u Marseju. Biće različitih pokušaja da se to ispegla, da tako kažem, pa je onda to ovo što ste spomenuli, Banovina Hrvatska, ali mislim da je generalno cijelo vrijeme postoje jedno nezadovoljstvo. Nezadovoljstvo među političkim elitama koje su ipak odlučile sudjelovati, recimo, nakon ubojstva Radića Maček, ali i sa onim elementima koji su bili radikalno protiv, ali iz dva potpuno različita razloga. Zato nastaje ustaški pokret i zato nastaje, odnosno, komunistički pokret koji također dakle, govori protiv takve Jugoslavije, ne protiv Jugoslavije per se, nego protiv takve Jugoslavije. Te silnice, dakle ta različita viđenja Jugoslavije, ne samo unutrašnje politike, nego i vanjske politike, jer 30. godina ide približavanje Mussolinijevoj Italiji, Hitlerovoj Njemačkoj, dakle sve to skupa će olakšati da 41. godine kada dođe do napada, da se u stvari ta zemlja jednostavno prebrzo raspadne u svega 10 dana. Da, i sami ste rekli, dakle, opće nezadovoljstvo vladalo, pa evo i činjenica da su zapravo kralja ubili Makedonci, je li, VMRO, DPM, ne, u suradnji s Ustašama. Da, to se Ustašama kasnije je bilo u nekakvoj toj memoriji, uvijek je bio jedan onako, nešto je falilo, dakle, iako su Ustaše optuživani, iako će i Pavelić završiti u zatvoru i bit će internirani po Italiji,
ali je falilo to, dakle, ono, da, jesmo mi organizirali sve skupa, ali na kraju ga Makedonac ubija, ne Hrvat. Da. Ta prva, dakle, Jugoslavija definitivno je, iako je Radić rekao Hrvatima da se ljuju kao gusle u maglu, bila nekakav rezultat političke ideje koja je zapravo nastala među Hrvatima još u Ilirskom pokretu u 19. stoljeću. Baš sam sa gospodinom Markovinom pričao o tome kako smo došli od toga da jedna ideja koja je bila izvorno hrvatska danas upravo u Hrvatskoj postane najveći tabu. Čak bi podsjetio, dakle, ne samo što je počelo od Ilirskog pokreta, nego, dakle, vi imate i od Vitezovića, imate, dakle, od, uglavnom od hrvatskih katoličkih svećenika, imate tu ideju južnoslavenske solidarnosti, koja je bila i kulturna i na razne druge oblike. Između ostalog, nije u Srbiji nastala Jugoslavenska akademija znanosti i umjetnosti ili nauke i umjetnosti, nego u Zagrebu, i koji osniva Josip Juraj Strossmayer, dakle, hrvatski biskup. Zašto danas imamo takav odnos? Prije svega zbog 90-ih, jer smo mi napravili jednu inverziju. Umjesto da proučavamo 20. stoljeće kako bismo shvatili što nam se događalo krajem 80-ih i početkom 90-ih, mi smo kroz prizmu 90-ih počeli procjenjivati i ocjenjivati cijelo 20. stoljeće. S obzirom da Hrvatska izlazi iz Jugoslavije ratom, onda ta Jugoslavija u tom trenutku, ali i nikad prije nije mogla biti dobra. Ili ako govorimo o JNA, onda, dakle, ni partizani nikad nisu mogli biti dobri. Dakle, imamo taj jedan retroaktivan odnos prema prošlosti gdje mi u stvari kroz 90. procjenjujemo sve što se događalo prije, pa između ostalog i Jugoslaviju. Kad gledate ono pozicije 918. i danas, 100 godina kasnije, je li opravdan zapravo stav većine Srba i srpske političke elite da su oni najveći gubitnici, da su ono pobijedili u ratu, izgubili u miru. Mnogi optužuju zapravo Karađorđevića što je uopće pristao na državu SHS, odnosno Jugoslaviju, zašto nije prihvatio kraljevinu Srbiju i je li opravdan zapravo argument Hrvata da je Jugoslavija Hrvatskoj zapravo donijela samo zlo? Niti jedan, niti drugi argument nisu ispravni. Srbija nije izgubila do ulaskom u Jugoslaviju. Mislim, naprotiv, mislim da je jako puno dobila u prvoj, a posebno u drugoj Jugoslaviji. Dakle, čitav niz modernizacijskih procesa koji su agrarna društva pretvorili u industrijska društva, čitav niz beneficija koje su došle sa tim razvojem, uz naravno niz negativnih stvari, da sad u njih ne ulazimo. Dakle, ja ne mislim da su Srbi bili zakinuti zbog toga što su u ratu podnijeli određenu žrtvu. Što se tiče Hrvata, koji je bio drugi scenarij, koja je bila druga mogućnost, to da Talijani uzmu svoj dio teritorija, da možda Srbi dobiju, isto tako je bilo tajnih planova, da dobiju dijelove Bosne ili izlaz na more. I obale, da. I dakle, pitanje je, dakle, što bi onda u stvari Hrvatskoj ostalo u tom trenutku, jer baš nije da je baš imala nekakav kapital s kojim je mogla ući u pregovore. Tako da, ja mislim da, dakle, tu 918. treba gledati, mislim, kao iz pozicije Čeha i Slovaka, kao iz pozicije... To ću vas sad sve dakle, pitati, imamo, da. Dakle, trebamo u stvari gledati u kontekstu prostora i vremena kada se odvijaju i trebamo cijeniti iz te pozicije, a ne što bi bilo da nismo napravili, da li bi bilo bolje nešto. To su priče koje možda možemo o njima razmišljati, ali one se nisu dogodile. 100 godina je, dakle, od nastanka Jugoslavije, ali od nastanka Čehoslovačke. I sad, dok ovdje nitko previše ne gleda sa simpatijama na nastanak Jugoslavije, Češka i Slovačka su zajedno organizirale proslavu 100. obljetnice stvaranja Čehoslovačke. Gdje je razlika? Zašto su ti zapadni Slaveni toliko civiliziraniji, pa im je i zajednička država uistinu bila demokratska, bez, recimo, neke velike hegemonije Čeha nad Slovacima, pa i u komunizmu i kad su se raspali nisu ratovali, nego su se mirno podijelili za razliku od južnih Slavena? Pazite, je li samo problem u lošim političarima? Ma mislim, ima i toga, ali naravno prije svega u jednom mentalitetu. Zanimljiva je ta situacija sa Čehoslovačkom i ona nije nimalo jednostavna. Dakle, 918. godine, dakle, Slovaci i Česi prvi put u stvari, bez obzira koliko oni bili bliski, oni prvi put ulaze u jednu zajedničku državu, pri čemu morate znati da Čehoslovačka kada nastaje je 10. zemlja najindustrializiranija zemlja na svijetu. Ali kada gledate tako, dakle, najviše industrije je bilo u Češkoj, ne u Slovačkoj, pri čemu u Češkoj najviše bilo u onom rubnom dijelu zapadnom koji se zove Sudeti, gdje u stvari žive Nijemci, što će kasnije postati problem. 70-80% ukupne industrije Austro-Ugarske se nalazilo u Čehoslovačkoj, koja će kasnije nastati. Biće velikih problema. Dakle, neće Slovaci i Česi samo tako, dakle, prihvatiti jedne druge. Bilo je tu svega, posebno tijekom Drugog svjetskog rata, gdje je situacija bila vrlo slična onoj ovdje. Dakle, gdje su Slovaci, treba naglasiti,
reformacija, kada je krenula, dakle, tamo u 16. 17. stoljeću, u Češkoj je primila korijene, u Slovačkoj ne, ona je ostala katolička zemlja. I u stvari vi u Slovačkoj imate jednu jaku nacionalističku katoličku liniju, pa će u stvari svećenik biti na čelu te marionetske Kristič, tvorevine, da. Kakva je bila u stvari nezavisna država Hrvatska. Dakle, sve to je opterećivalo češko-slovačke odnose. Pa i položaj tijekom socijalizma, dakle, nije baš bio jednostavan. Bilo je svjetlih trenutaka, recimo, Aleksandar Dubček je bio Slovak, pa je došao na čelo češke, dakle, partije, čeho-slovačke, pardon, komunističke partije. Ali dojam je da su svemu tome ipak bili civilizirani. Iako su imali sukoba i ratovali čak u Drugom svjetskom ratu. Gledajte, 89. godine kada pada komunizam u toj baršunastoj revoluciji, dakle, upravo negdje ovih dana, u 16. 17. 11. prvo u Bratislavi, pa onda u Pragu. Dakle, prvo pad komunizma i prvi izbori, a onda 92. godine i to, taj dogovor da se razdvoje je nama, dakle, iz ove pozicije gleda nestvarno. Je li razlog to što je na čelu Srbije bio Milošević, a dok su Česi imali Havela? Pa svakako je to. Međutim, s druge strane, naravno, treba uzeti i Sovjetski savez. Pazite, ni Sovjetski savez se nije raspao u krvi. Da. Dakle, bilo je. Mislim, nije da bi sve baš bilo potpuno glatko, ali bilo bitno drugačije od onoga u Jugoslaviji. Svakako treba gledati političke elite, ali treba gledati i sadržaj tih nacionalizama koji je ovdje bio prisutan i koji je još uvijek, ja bih rekao, prisutan. Mi još uvijek živimo u nekakvom predmodernom vremenu. Mi još uvijek kao da više izgrađujemo nacije nego države. To je ono što je bilo veliki problem kad uspoređujete zapadnu i istočnu Europu. Na zapadu su prvo nastale države, pa su gradile naciju, a u istočnoj Europi su nacije gradile državu i onda je svaka nacija tražila svoju državu. I mi danas vidimo u Hrvatskoj, pa vidimo i u Srbiji, dakle, više ta jedna borba za nacionalne interese na način da ono, da se ponekad ide u potpuno pogrešnom smjeru. Tako da mislim da se vratimo na početak priče, Macronova upozorenja itekako drže vodu svuda u svijetu, a posebno na Balkanu. Hvala najljepše, profesore Klasiću, hvala vama.